Kako vam se čini ideja da bi Davor Filipović mogao zamijeniti Tomislava Ćorića? Ponovit ću jednako kao u slučaju prethodnog ministra gospodina Paladina. Svaki čovjek zaslužuje prigodu. Nesporno, trebamo je dati. Ali u kontekstu ove vlade, ovoga modusa operandi kojim svjedočimo godinama, apsolutno nitko u ovakvom sustavu nema šanse za uspjeh i Hrvatska nema šansu za uspjeh. To je takav milje stvoren u toj kriminalno-koruptivnoj koaliciji HDZ-a i SDSS-a, Plenkovićevog HDZ-a i SDSS-a, da tu naprosto nema prostora za nikog drugog nego za te ljude koji se poput HSLS-a, HNS-a, ostali koalicijski partnera grčevito drže za vlast, stavljajući sav narod, sve nas, u jednu stranu, u kut, ali sebe i svoje funkcije na prvo mjesto, jer to je očito jedino što im ide.